Poštovani mediji, srdačno vas pozdravljam u svoje ime i ime svojih kolega. Zahvaljujem vam se na dolasku za sve nas za ovu prvu i zadnju konferenciju za medije. Mi smo liječnici koji predstavljamo tihi dio sustava i prije svega najredije se bavimo medicinom i pacijentima. Nama ovakvi nastupi u javnosti su strani i nisu svrha našeg postojanja i tek tako ne sazivamo konferenciju. Na ovo smo prisiljeni raspletom koji se nažalost dulje vrijeme događa u našoj klinici, našoj najstarijoj klinici u gradu Zagrebu. A sve to izravno utječe na kvalitetu usluge koju želimo i možemo pružiti našim pacijentima. Zadnjih tjedana je sve kulminiralo i ovo je vrhunac urušavanja sustava vrijednosti. A sve se to događa zbog načina na koji je kliniku vodeo donedavno bivši predstavnik klinike. Mi, takav način vođenja klinike, pri čemu su metode, ali i ciljevi duboko upitni, ne želimo trpjeti. Što zbog pacijenata, što zbog ljudskog i profesionalnog digniteta. Da razjasnimo, ovdje nema nikakvih klanova, ako su neki pokušali prikazati. Ovdje imate kolegi koji je sastavljen od individualaca, od kojih samo rijetki se privatno druži. Ali ovdje imate kolegi koji se nakon 2 godine urušavanja načina rada ujedinio u pokušaju da se zaustavi erozija klinike. Mi smo zatražili i dobili odobrenje ravnatelja za istup u javnosti na ovakav način, a prije nas je to dobio i bivši predstavnik, pa smatramo da i mi imamo pravo ovako javno reći svoju stranu priče. Odgovorit ćemo i na vaša pitanja, ali najprije dopustite da iznesemo činjenice. Kad kažem mi, mislim na kolektiv koji u jednom trenutku ima 18 potpisnika. Od nas ukupno 25 liječnika specijalista ortopedije i traumatologije i 4 starija specijalizanta. Ono što želimo naglasiti da smo mi ponajprije kroz institucije pokušali upozoriti na stanje u klinici i da smo svoj problem pokušali riješiti kroz postojeći zakonodavni okvir. Mi nismo pisali nikakve predstavke kontra predstojnika, upozoravali smo na konkretne organizacijske i kadrovske probleme. Što to znači? To znači da je unatrag godinu dana iz naše ustanove otišlo 6 izvanrednih kolega, a nitko takvog kalibra na puno radno vrijeme nije došao. Od organizacijskih problema navodimo spajanje hitnih i kontrolnih ambulanti, što dovode da pacijenti nepotrebno dulje čekaju, dovodi do jednog kaosa u ambulanti, dovodi do nervoze kod samih pacijenata i kod nas liječnika i mi to vidimo kao veliki problem. Sistematizacija je ispod razine održivosti. Znači, referentni centar za Kralježnicu trenutno radi sa 2,6 ljudi od predmijenjenih 7, dok referentni centar za opekline ima 2 liječnika, od kojih jedan sljedeće godine ide u mirovinu. Ovi kadrovski problemi su se prelili na probleme u dežurstvima koja su postala prečesta, a onda su uslijedila ta kaznena dežurstva prema kolegama koji su bili onkološki bolesnici ili rodilje i trudnice. Poseban naglasak želimo reći da je velik dio posla u ovoj klinici preusmjeren na elektivne ortopedske pacijente, dok naši traumatološki pacijenti su pali u drugi plan, gdje ljudi dulje vremena čekaju na operaciju i produžuje se hospitalizacija. Kako smo se objavili institucijama, tako su te institucije i djelovale. Možda ne dovoljno brzo kako smo se nadali i kako bi uređenom sustavu bilo normalno, ali konačno su institucije ipak donijele odluku. To znači da je izrečena mjera upozorenja i donesena je stegovna odluka temeljem zaključaka povjerenstava za unutarnji nadzor i osoba koje su zadužene za prijave u vezi zaštite dostojanstva radnika. Mi smo se nadali da su time stvorene pretpostavke da se riješe konkretni organizacijski i kadrovski problemi, da je napokon došlo vrijeme da se bavimo klinikom, organizacijom, da uspostavimo sustav koji je održiv i koji je najbliže našim pacijentima, kako se to i radilo do posljednjeg predstavnika. Međutim, nažalost, to se nije dogodilo, jer se bivši predstavnik ne zaustavlja u pokušaju iskrivljenog predstavljanja i dalje nas kao lažljivaca i kao neradnika. Znači, želimo glasno i jasno reći kako nije točno da unutarnji nadzor nije pokazao da bi činio što protuzakonito ili suprotno internim pravilima. Jer mi smo od ravnatelja zaprimili, izgleda sasvim drugačiji dopis u kojem se upravo navodi da je stegovna odluka donesena i mjera izrečena i zbog mišljenja povjerenstva za unutarnji nadzor. Možda bivši predstavnik zna nešto o nama što nije poznato,
Mi smo u nekoliko navrata tražili pisane rezultate, ali nažalost do danas ih nismo dobili. Dobili smo samo obavijest po posljedicama istih, pa moramo vjerovati ravnatelju. Nije točno da nije bilo mobinga, odnosno povrede dostojanstva radnika. Mi smo također od ravnatelja zaprimili, izgleda sasvim drugačiji dopis, u kojem se upravo navodi da je stegovna odluka donesena i da je mjera izrečena zbog zaključka osoba imenovanih za primanje i rješavanje pritužbi vezanih u zaštitu dostojanstva radnika. Možda bivši predstavnik zna nešto o nama što nije poznato, ali ove zaključke zaprimili su svi podnositelji prijava. Nije točno da smo mi poticatelji medijske harange, da smo neradnici koji ne dolaze na kolegije, koji zatvaraju ambulante, fiktivno ih popunjavaju i sl. Ono što želimo naglasiti je da bivši predstavnik je zaposlen u ovoj ustanovi s nama 7 godina, da je prije svog mandata 4 godine bio zamjenik predstavnika i kao takav je imao na raspolaganje sve upravljačke mogućnosti da djeluje ako je smatrao da je potrebno. I da sada ne dauljimo, želimo naglasiti, ambulante se zatvara informatičar na nalog samog predstavnika. Fiktivno popunjavanje termina je nekada stvarno potreba. Dolazak na kolegije nije bio mandatoran sam po sebi jer naš posao zahtjeva stalnu brigu za pacijenta. Mi imamo i iznenadne i dugotrajne operacije, a upravo ta nemogućnost planiranja radnog vremena je naš najveći izazov kao kirurg. Klinika nije zgrada, klinika nije projekt. Klinika su ljudi, njihova predanost, znanju i njihova skrb o pacijentima. Projekti sami po sebi nisu svrha, ali često služe kao spomenici onima kojima se njima hvale, a zakazali su kadroviranje organizacije. U jučerašnjem intervjuu isti se pohvalio višegodišnjim projektima. Pa da naglasimo, plan za plinsku centralu postoji već 15 godina. Izvedba je izmišljena davnih dana, ali do danas nije funkcionalna iz tehničkih razloga zato što zahtjeva potpunu rekonstrukciju klinike. 6. operacijska sala postoji već godina. Klima uređaji u Zavodu za kirurgiju šake još uvijek nisu u funkciji. A ta famozna integrirana sala kojom se predstojnik hvali je potpisana kao projekt u mandatu prethodnog predstojnika u čemu postoji pisani prag. I završno, u pogledu navoda o dežurstvima, moramo istaknuti da nas je upravo kazneno određivanje rada subotama kolegama koji su bili rekovalescenti, odnosno rodilje i trudnice, zbog čeg su zatražili poštedu od dežurstva, da nas je to najviše ogorčilo. Takvo postupanje je ujedinilo ovaj naš kolektiv da zaštitimo kolege, a nas je napokon osvijestio da smo od jednog skladnog kolektiva u kojem su se kolege međusobno podupirale, da smo postali kolektiv u kojem predstavnik stalno prijeti, stalno prijavljuje, u kojem se stručno zatire na ime autoriteta, a bezuvjetna lojalnost nagrađuje užem krugu predstavnika. Mi u takvom sustavu ne želimo raditi i želimo da se zna istina. I na kraju se postavlja pitanje zašto smo sazvali ovu preskonferenciju. Zato što smo začuđeni ignoriranjem nalaza povjerenstava i pitamo se o kriterijima za takav tretman bivšeg predstavnika. Zbog niza neistina kojima nas se pokušava prikazati kao neradnike koji organiziraju medijsku harangu na predstavnika klinike koji se sam hvali tuđim zaslugama. Ali najvažnije, on niječe odluku ravnatelja, on niječe zaključke osoba zadužene za zaštitu dostojanstva radnika i on niječe mišljenje povjerenstva za unutarnji nadzor. Hvala vam lijepo.